Danas ćemo da radimo ovako jednu kuticu i za početak ćemo da skinemo šarke i da nanesemo podlogu. Na donjem dijelu kutije nanijećemo bijelu Alhambra Art boju, znači to ćemo da uradimo na ovom ovdje dijelu. Ovako, pošto tu ćemo da zalijepimo motiv i onda nam treba svjetla podloga. I znači samo ovaj dio spolja ćemo da ofarbamo bijelom bojom. Evo ovako, znači ofarbali smo bijelom bojom dio gdje će da ide motiv. Sada ću sa ljubičastom, odnosno ljubičastu i bijelu da pomiješam i da ofarbam drugi dio kutije, odnosno poklopac i unutrašnjost. U suštini može i samo ljubičasta, ali ipak ću malo da je razblažim. Čisto da bude malo blaža. Znači sa ovom nijansom ofarbat ćemo poklopac, ovako, i unutrašnjost. Evo ovako kutija izgleda kada sam je ofarbala onako kako ja želim, odnosno iskombinovala boje koje ja želim. Unutrašnjost je lila, poklopac je ovako. Motiv koji ću ja danas da koristim je ovaj. U pitanju je jedna salvetica koju imam jako, jako dugo i sada ću da je iskoristim ovako. Na poklopcu neću lijepiti, ali ću lijepiti ovdje. I sada ću da je iscrpkam ovako na pola. Evo ovako izgleda kada sam iscrpkala. Sada ću da je razdvojim ovako. I sada je vrijeme da je zalijepimo. Koristit ću naravno Irko Mlak. Ovako. Postavit ću da mi budu ovako ova dva malena. Ovdje. Ovako. Znači već znate, idemo od sredine ka krajevima. Kako bi se motiv ljepše zalijepio i imao što manje nabora. Ovako. Višak ćemo sada istrpijati, a ovaj ovdje višak koji je ostao ćemo ovako da poravnamo. Vidite. Na ovaj način ćemo da zalijepimo i ostale stranice. Evo ovako, izgleda kada sam zalijepila salvetu. Sada ću da postavim poklopac, samo da idem da nastavim ovako i da zalijepim šablon. Ovo je šablon koji ću ja da koristim i on će ići na poklopac, a ovo je kadencina reljef pasta srebrne nijanse kojom ću da zapunim moj šablon. Znači ovako. Baš lijepo popuni, u stvari ne, nego ćemo odavde, od početka kutije, ovako neka ide. Evo ovako. Zatim znači uzmemo reljef pastu i nanesemo preko šablona kako bismo dobili lijep utisak. Vidite, baš je lijep ispo. Ovo mora da se opere, a reljef pasta mi za sad neće trebati, trebat će mi sve kasnije sa unutrašnje strane. Ja ovdje imam neke drvene aplikacije koje sam ofarbala ljubičasto. Ova jedna će da dođe sa ove ovdje strane. Ovako. Ovdje postavimo lijepo. Ja ću je zalijepiti sa Irkom Lakom. Nanijet ću laka pozadim i ovdje gdje se planirala.
kao što vidite, ona baš legne, malo je svjetlija njenza, čisto da se eto malo razlikuje od podloge. Vidite. Evo ovako izgleda kada sam dodala aplikaciju ovdje i ovdje. A sada ću na unutrašnje kutije da postavim ovaj šablon, ovako. Šablon možete da naručite na profilu Dekupaž svaštarica kod Katarine Uzelac, a ja ću sada lijepo da ga postavim. Evo ovako, i sada ćemo da skinemo šablon. I evo ga otisak. Trenutno imamo šablon sa ove strane, gore na poklopcu, i imamo iznutra. Ljepše izgleda uživo nego na snimku. I uzet ću sada srebrni vosak, kadencin, 905 vam je šifra za ovaj. I sa njim ću da pređem samo malo ivice, ovako, da ih da budu blago na srebrno da vuku. Ovako izgleda kutija kada smo ćoškove osjenčili. Sada ću da uzmem zlatnu srebrnu konturu, ovako, i da istečkam gornji i donji dio, ovako, znači samo malo krupnije tačkica, ovako, čisto da malo uokvirimo jer neću da je tamni, evo ovako, na ovaj način. I evo kako izgleda kutija kada sam je istečkala, vidite, znači sa svih strana. Poklopac ste već vidjeli, unutrašnjost. I imali ste priliku da vidite kako je jednostavno da se dekoriše kutija. Toliko od mene u ovom tutorialu, družimo se opet uskoro. Ukoliko vam se video dopao, ne zaboravite da zapratite kanal, da lajkujete i da podijelite video. Prijatno!